Dragi moji jarčevi, dobrodošli vi meni ponovo na moj kanal. Vreme je za vaš tarotskop za sljedeću nedelju, pa da zajedno pogledamo jarčevi kakve to poruke i energije, nadamo se odlične, imamo za vas za sljedeću nedelju. I kao što znate već jarčevi, ovo su kolektivna generalna čitanja, nažalost neće da bude ovo čitanje za svakoga jarca koji bude gledao ovaj video. Ako ne bude ovo vaša priča ili barem neka poruka u ovom čitanju za vas, onda molim vas pogledajte video za vaš podznak i mesec, ako znate o kom su znaku, možda tamo nešto bude za vas. Iako neko slučajno špijunira, kako ja uvek kažem za partnera jarca, da znate, mogu uloge biti zamenjene, ali ne mora da bude. Vi ćete već tačno da znate i prepoznate ko je ko i ko je šta uradio u vašem slučaju. Uvek mogu biti uloge zamenjene u ovim čitanjima, da mi to znate. A sada da se mi odmah bacimo na posao i da vidimo šta to jarčevi mogu da očekuju ovih dana sljedeće nedelje, da pogledamo zajedno. Jesu mi to spremni? Wow, ovo je jako, jako dobro. Stiže neka pomoć, neko iznenađenje, neko će da se trudi, znači oko vas, neko želi da nešto popravi ako je zeznuo, neki lijepi gest, pokušaj, poklon, čak cveće, znači u znak izvinjenja možete, znači da ovdje očekujete, ali čak možda i neko izvinjenje, ako je neko nešto pogrešio, nekome je žao, definitivno. Ili ste to vi jarčevi, ili je neko drugi pogrešio, znači pa želi da ovdje ispravi situaciju. Uzmite kako rezonuje sa vašom situacijom, ok? Ali definitivno neko želi, znači, da vam da do znanja da im je stvarno žao. Možda imate posla sa drugim jarcem, devicom ili bikom ovdje. Ovo je jako dobro. Isto tako, vi koji, znači, kao da računate na neku pomoć od neke osobe, bit će tako, dobit ćete tu pomoć. Čak možda financijska pozajmica, možda bude i u tom smislu, ili neki savjet, ili da vam neko nešto konkretno pomogne, ok? Ovo je jako, jako dobro, eto. Aha, 9 novčića, bome stabilnost, bome znači ovdje, ako je uvezano za karijeru, za posao, za novac, znači popravlja vam se ovdje financijska situacija, da znate. Ovo je odlično za neke moje jarčeve, isto tako kao da ovdje neko razmišlja da znači nešto promeni kada je izgled u pitanju, možda nova frizura ili nešto da menja u vezi izgleda. Bićete jako zadovoljni, da znate, ako znači odlučite za to. Ha, sve velika promjena, ništa više neće biti isto, što se ovdje dešava. Ha, za neka od vas... Jeste to znači možda rešili da je vreme za neke promjene, da neki ljudi ostanu u prošlosti. I kao da se vi koji ste definitivno znači rešili da je kraj. Da li je to prijateljstvo, kraj, znači veze, na poslu, da je možda vrijeme za promjenu posla, karijere ili šta god. Kao da znači za vas, jarčevi, kao da znači sada vraća vam se ponovo samopouzdanje, dobra energija. Ono, znate da ste uradili ispravnu stvar za sebe i kao da će vam se sada neka nova vrata otvoriti ovdje, nešto mnogo bolje. To sam sada ovdje osjetila. Što imamo još ovdje? Aha, strah od promjene, kakav crni strah od promjene, možda i nesanica ovdje, problem sa spavanjem za neke od vas. Za neke od vas vrlo moguće da imate i nekih izazova financijskih, pa ne znate kako ćete to da sredite, ili možda neki kredit ovdje ili pozajmica, definitivno sredit ćete to, da znate, ok? Za ostale neka velika promjena jeste u pitanju. Čak vi koji možda nedavno ste upoznali neku osobu, pa već ste sada navikli na vi koji ste sami, ok? Ili ćete upoznati neku novu osobu, znači, a navikli ste da budete sami, da ono, da jednostavno živite svoj život, ono, bez da vas neko nešto pita, itd. Znači, kao da strah, a upoznat ćete ili ste već upoznali neku kvalitetnu osobu. Biće vas strah da ponovo verujete, ali ova, ako je to neka nova osoba u pitanju, znači, neka mnogo dobra osoba je u pitanju, korektna, poštena osoba, ok, polako, znači, polako, ali nemojte da odbijete zbog straha to. Ok, vitez novčića, evo imamo ovdje promjena, da, polako, što sam upravo rekla, znači polako i sigurno, upravo sam vidjela 444, obratite pažnju na anđelske brojeve, na sinhronizacije, na intuiciju, snove, itd. Ok, wow, hoćete bolje od toga, ne može bolje od toga. Šta je ovo, sve novčići, pa šta je ovo, bit ćete puni para, šta je ovo, znači jarčevi novac na sve strane. Vidite ovo, neka nova vrata vam se otvaraju, da li je to napredovanje na poslu, da li je to novi posao, nova karijera, novi muž, žena, znači isto tako, kao što sam rekla, ali konkretna ponuda ovdje, definitivno, vrlo moguće nekog drugog zemljenog znaka, jarac, devica ili bik, neki novi novac vam stiže, isto tako da znate. Vi koji, pogotovo koji čekate taj novac stiže, samo da znate. 4 mača, evo, da, kao da, evo, ja sam rekla, kao da vam prija ovdje, da budete sami sa svojim mislima. Znači, sada vam se neka vrata otvaraju nova. Dalje je to privatno, poslovno, šta god jeste, ali nešto mnogo dobro. Da znate, ali isto tako, neko vas je povredio, neko vas je razočarao, znači neko vam je ovdje slomio srce i kao da ste se malo zatvorili, kao da vam je bilo potrebno taj mir, da sve dobro razmislite. 6 mačeva, aha, idete iz nekog teškog perioda, izazova, stresa, drama, problema, svađa, besparice, znači šta god to je bio ovdje problem, idete mi iz toga. Ovo je kao taj prehod, znate, iz jednog perioda u drugi, ali hvala Bogu za vas je ovo dobro, pošto znači taj loši 5 mačeva iza sebe ostavljate. Wow! Isto tako, duša moje, vi koji jeste završili s nekom osobom, ali znate da ipak niste, osjećate da će ta osoba ponovo, znači da se pojavi, da vas kontaktira, upravo ste, tako će da bude. Ok, nekome će biti mnogo žao i neko će htjeti, znači, novu šansu sa vama. Ovo vas mnogo gleda, znači za neka od vas vi ćete da se pomirite sa nekom osobom. A vi koji još uvijek volite tu osobu, jeste ljuti, povrađeni, itd., ali znači vi bi to htjeli i želeli, a vi, kogoda je ta osoba za vas, čak može da bude neko iz familije, bilo ko, ok? A vi, duše moje, koji ste zauvek završili sa prošlošću, stavili tačku, vi ste spremni za nešto novo će da se pojavi, da li je to u vidu posla, veliki uspeh, poštovanje, znači, ili neka nova osoba, ok? Da vidimo, as mača, novčića. Wow, šta je ovo, para na paru, pa to tako uvek kaže, da tako i jeste, kažu, znači da ide novac na novac, da se lepi, bome, vama kad krene sad ima sa svih strana da znači dolazi, ili je to novac, uspeh, znači dobra dešavanja, neke novine, blagoslovi ima, znači da vas baš obasipa, znači univerzum sa blagoslovima, pa ovo je divno. Čak možda ovo da je preseljenje, novi stan, znači, nova kola, vrlo, vrlo moguće, znači nešto konkretno. Wow, aha, čauka kao karta. Za neka od vas, znate ono, vam se nekad desilo? Evo, znači, upravo tako, kad si dugo bio sa jednom osobom i znao si da to nije za tebe, da to nije, znači, ni slučajno dobro za tebe da ostaneš. I kad si konačno otišao i konačno stavio tačku na tu vezu, odnos, situaciju, znači, samo onda su počele dobre stvari da ti se dešavaju. Evo, za kogod sam to sada rekla, tako će da bude i kod vas. Da li je to i u poslu i u privatno, znači da počnu da se stvari, ono, da, 9 pehara, ne kaže da će da vam se ovdje ispunima, da mi uživate, ima neki uspeh ovdje stiže. Znači neki blagoslovi definitivno i vama ćete ovdje da uživate, da nazdravite, ono, možda i da izlazite. Vidite ovo, 8 pehara i 9 pehara. Kao da ono neko će ovdje da bude, ili već jeste u toj energiji, najbolja moguća odluka sam uradila, što sam odlučila je to da sam, znači, otišla od te osobe, sa tog posla koji me je samo sabotirao, znači nema napredovanja. I već znate, to je nešto najbolje što sam mogla da donesem tu odluku, znači što sam uradio, što sam otišao, pošto sad znam da će, znači, sve da mi se vrata samo otvaraju nova. Upravo ste, upravo to će da vam se desi, ok? Vi sad uzmite šta je ovdje, aha, 3 novčića, kompromis, saradnja. Vrlo moguće nešto kupujete, kao što sam rekla, ili prodajete nešto skupo ovdje, isto tako. Ajmo da vidimo, 4 mača. Kula, Aha, očekujte neočekivano, pa dva novčića, pa što da radim, da li ću lijevo ili desno, aha, devet štapa, pa ne verujem ti. Bit će ovdje rada neki ljudi, duhovi iz prošlosti, definitivno, da li je to iz familije, da li je to prijateljstvo, ljubavni partner, znači situacija, kogod, neko kome ni malo ne verujete, neko ko čak možda je blokiran, nema tišine, niti viđete se sa tom osobom, niti znači ih čujete, niti se čujete, ono, definitivno, ili ćete nešto šokantno da saznate od te osobe, ili neki znači neočekivani gest od te osobe, pa bit ćete onda, o Bože, što da sad uradim? Što da uradim sa tom novom situacijom? A smača, aha, šta je ovo za nekad vas? Vrlo moguće, ko što sam rekla da nešto saznate od neke osobe i bit će vam ono šok. Definitivno, a za ostale, znate šta će da se ovdje desi? Znači, vi koji još uvijek želite da se pomirite, znači, sa nekom osobom. Ova osoba, kao da će ovdje, znači, da vas šokira istinom, priznanjem, da vam nešto prizna. To će ovdje da vam se desi. Samo da znate. Imamo ovdje vaga, blizanac, vodolija. Ajmo još 6 mačeva. 3 novčića opet, 5 pehara, aha, idem ja iz tuge, tako i treba, i pravda, aha, vagu imamo ovdje, 10 štapa, ovo je dobro, kraj teškog napornog perioda ovdje, kraj stresa, kraj, isto tako, kao da ste imali sada jedan period, mnogo težak period, mnogo stresa, problema i privatno i poslovno, znači mnogo obaveza, niste znali ono da li ste došli ili ste otišli, znači baš tako ovdje, kraj toga, samo da znate, ok, ovo je jako, jako dobro, ovo mi se sviđa, neki teret koji nosite. Znači, pustite ga, odložite ga i napravite mjesto za nešto novo, sveže. Vi već znate ako je ovo za vas, ok? Da li je to emotivni teret? Da li je to neki bes? Da li je to šta god da jeste? Znači, odložite, ne treba vam više. Naučili ste svoju lekciju i naprijed u nove pobjede, ok? Vi već znate šta ovdje rezonuje sa vašom situacijom. Definitivno da znate, neko će htjeti ovdje da ko vas je povredio, ko zna da je bio mnogo nekorektan. Ta osoba, definitivno, znači koja zna da ste mnogo patili zbog njih, ta osoba će htjeti definitivno da ispravi situaciju između vas. Samo da znate. Ok? Šta kažu ove? Situacija. Tempting imamo ovdje, primamljiva ponuda ili ponude. Znači, ili tako ćete se osjećati kad se ta osoba bude javila, pojavila. Što da radim? Mnogo mi je ova primamljiva ponuda, ali što da radim? Znate što da radite? Poslušajte svoju intuiciju. Ako će intuicija da vam kaže, beži od ovoga, od ove osobe, uradite tako. Ako to nije slučaj, znači, saslušajte šta ima ta osoba da vam kaže, ok? Vrlo moguće i, znači, ovdje neki novi ljudi, ko što sam rekla, definitivno, znači, ovdje će da se pojave nove šanse, da znate, nove opcije za vas kada je privatni život u pitanju, ok? Nećemo da nas zakupimo sa... A, što sam rekla? Neko se kaje. Neko se opasno kaje ovdje. Vidite ovo? Je li to za neko od vas neko šarao ovdje? Je li to ovdje neko, znači, ili flertovao ili imao neke druge opcije? Nije mogao da odoli iskušenju? Je li to imamo ovdje? Ili nije bio na neki način iskren, pravedan prema vama? Uzmite kako rezonuje sa vašom situacijom. Runner, aha, neko je bežao ovdje. Repetitive thoughts imamo ovdje, aha, da, neko sada, kao da, znači, mučite tu osobu. Aha, imamo ovdje, znači, isto tako, vrlo moguće, znači, ovdje ili prema vama ima neko financijsku obavezu, ili vi prema nekome. Uzmite kako rezonuje sa vašom situacijom, ok? Vrlo moguće da ovdje neko vas je i financijski zeznuo, znači, da vam je ostao dužan novac. Za neka od vas imamo i tu situaciju, ok? Ajmo ove. Posao, novac, karijera. hospital, imamo ovdje bolnica, vi koji znači ili nosite uniformu ili koji možda ste lekar ili na neki način pomažete ljudima na bilo koji način ili možda prodajete medicinsku opremu ili sarađujete sa lekarima i slično. Uspeh za vas, ok? Što imamo ovdje? Šta je ovdje savjet za vas? Vi pogotovo koji ste mnogo fokusirani na posao, na karijeru, na neke važne ciljeve. Družite se sa ljudima koji razmišljaju poput vas, koji su pozitivni, koji će da vas motiviraju, a ne koji samo kukaju i koji znači nikad nemaju ni za kaficu, ono, znate, ali sve znaju. Znači, nego vi se lijepo okružite sa pozitivnim ljudima koji će da vas podržavaju, koji će da vas motiviraju, okay? A ne ono koji samo kukaju, ali nikad ništa ne urade da bi im bilo bolje u životu. Ok, za koja god je ovo sada bilo. College lifestyle, aha, get back to class. Za neko od vas, vrlo moguće je da idete na neki kongres, možda još ovdje neko i studira, neka edukacija ovdje da vas uskoro čeka, znači, ili na poslu da imate neku edukaciju, kongres, znači, seminar, znači, eto, uzmite kako rezonuje sa vašom situacijom. Ajmo još ove za ljubav. Children involved. Ha, ovdje znači, da li vi imate dete sa tom osobom? Da li ili imate vi dete ili decu od pre? Ili ta osoba ima dete ili decu od pre? Ako je ovo neka tajna veza, vrlo moguće da ovdje znači da neko ima još uvek obaveze, naravno, znači prema deci. Isto tako, šta je ovdje, šta se to dešava? Ha? Šta je ovo? Aha, vi koji jeste imali nekih financijskih izazova, rešit će se to. Da znate, ko što sam i rekla, ok? To će da se sredi. Ali isto tako, vrlo moguće da je škripalo ovdje u odnosu, da li neko mnogo samo radi, pa ih nikad nema. Ili zbog novca ste se posvađali, znači, ne posvađali, svađali uvek sa vašim partnerom. Pa je to ovdje isto tako, znači, problem. Ili čak za neka od vas, neko vas je zeznio za novac, ko što sam i rekla. Uzmite kako rezonuje sa vašom situacijom, ko vas to špionira. Ili vi nekog špionirate, jer će može da bude i tako. Eto, to je to što ja imam za vas. Ja se nadam da će ovo nekome da pomogne. Uživajte i naravno nemojte da zaboravite. Good vibes, only ljubim vas.